Stadion Košovo. Golovi, pobjede, rado. Svetozar Vujović. Veliki gospodin, intelektualac, čovjek koga se rado sjećam. Predrag Pašić. Dobar igrač, fantastičan igrač. Mislim da je mogao napraviti još u fudbalu. Dragan Đajić. A malo se sjećam Đaje, isto fantastičan igrač. On je bio neko koje mene angažovao u Crvenu zvijezdu. Koja te asocijacija na derbi sa Željom? Kako dočekati utakmicu? Kako tu noć prespavati, kako odnosno ne spavati? Ta neka borba sa samim sobom. Amar Osim. Nešto slično kao ja, ovako, totalno drugačiji tip u odnosu nego kad je na televiziji ili kad je možda na terenu. Jako prijatan. Marakana. Sjećam je na neke isto lijepe golove. Dejan Savićević. Fantastičan igrač, jel? Imao sam priliku da igram s njim vjerojatno kratko. Janja. Moje rodno mjesto, djetinjstvo, odrastanje, škola, fudbal. Vahidin Musemić. A nažalost, Vahidin nas je iznenada napustio. Ja sam jako bio vezan za njega. I kroz fudbal i generalno kroz svoje odrastanje.